Naši katolici, Pavlikeni, Poljčane, po našem, mi smo došli iz Čiprovca. Ovaj jezik, naš palčanski, mi ga govorimo u izvornom obliku kakav se govorio pred više od 300 godina. Pa valjda nešto da srazne samo jezik. Najvolim moj jezik. Ja pričala sam 5 jezika. Sad već jedan gubim ga, nemački. Ali moj je najmiliji. Moj je najmiliji. Imamo knjige, molitvene knjige koje datiraju iz 1840. godine. Znači, već tada su Pavlikeni imali neke privilegije. U Ivanovu do pre 5 godina bugarsko slovo se nije zapisalo od 43. godine. Nije se organizovalo, nije bilo. Verovatno nisu imali vremena или nisu смели, или nisu bili njih toliko. Тази идентичност, която те съхраняват, е благодарение на вярата, която имат, която са донесли от тук, от родината си. Sad tu komšilog samo ona kuća, tamo nam je Bugari, tamo ona 3 prozora. Ovi su Slovaci, to su Mađari. Те са потомци на павликяни, които са от 300 години там. Защо те до този момент са се запазили като българи, а сега децата им не са?